Ja sam vjerovao i vjerujte mi da sam vjerovao u Ivana, rekao sam nakon što je završila predstava s Ivanom Lekom, rekao sam, baš sam sretan. I zbog tebe i zbog sebe. Zbog sebe jer se više neću mora pojavljivati na predstavama. I bio sam uvjeren da će Ivan ostati do kraja. Uvjeren, uvjeren. Ivan Leko je bio jaka karika zajedno sa sportskim i sa mnom. Način kako je to uprava vidjela, odnosno ja. Međutim, nismo uspjeli u Europi i to je baš bilo bolno. Za mene je to bilo jako bolno, s obzirom da nam je to dosta veliki dio novaca odnijelo. Imali smo plan da uđemo u Europu, tako smo i selektirali ekipu na ljeto, jer imamo neke starije igrače, iskusne igrače koji su nam trebali pomoć da idemo na tri fronte. Mi smo sad na dva kolosijeka. Kako se to nije dogodilo, mi možda sad imamo i malo više igrača, samim time se stvara i nezadovoljstvo, ali to je dio upravljanja, pa ne možemo mi još i voditi. Ali nismo ostvarili cilj ulaska u Europu, ali smo stali iza trenera. Samo jedna paradigma, mi sad trenutno smo jedan ili dva boda, mi smo tu, drugi smo. I nismo smijenili trenera zato što je rezultat samo, nego što ne izgledamo dobro. I kako je to ta sezona, ali baš ta sezona u svakom pogledu. Znači, igrat će se i nakon Ivana, igrat će se i nakon mene i 112 godina i bit će 112 godina. Ali nakon 18 godina, 19 neuspjeha, mi mislimo, uprava i niko, da je ovo ta sezona u kojoj Hajduk bi trebao osvojiti naslov. Ništa se neće dogoditi ako ne bude. Samo bit će neki drugi ljudi. Ali isto će ići život. Ali mislimo da je ta sezona. I zato je očekivanja javnosti i naša je najbolje da je to Ivan Leko i s njime osvojiti. Imamo ime, napokon smo uspjeli sve posložiti. Radi se o tome, Antoniju, da kad nešto radite, onda morate biti uvjereni u to. Ja sam, ništa ne radim u što ne vjerujem i nisam uvjeren. I to može biti pogreška. Ali ideja je da priznaš pogrešku, kreneš dalje. Ja možda najviše grešaka radim, ne možda, sigurno, jer donosim najviše odluka i najviše potpisujem, u kojem si jedini sam potpisnik. Sve što je dobro, svi smo zaslužni, što je loše, zna se ko je. I ne bježimo od toga.